predsjedniče Republike Hrvatske, gospodine Milanović, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, gospodine Reiner, poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Vidović, poštovani zastupniče Kajtazi, poštovane zastupnice i zastupnici, draga Suzana, poštovani ministri, izaslanici ministara, sve vas, visoke goste, pozdravljam redom i čašću kako je to učinjeno na početku. Započetih ranijim nacionalnim i gradskim dokumentima, s ciljem unapređenja integracije pripadnika romske nacionalne manjine te smanjivanja jaza između Roma i ostalih. Mislim, mi je posebno drago da smo danas upravo ovdje u NSK, velebnom zdanju koji promiče znanje i učenje, i u tom smislu bi se volio zahvaliti domaćinu i ravnateljici koja je ovdje također prisutna. A oni su zapravo temelj raspisivanja više programa na koje se pripadnici romske nacionalne manjine i drugi pripadnici manjina mogu javiti. U lipnju 2021. vlada je donijela odluku o donošenju nacionalnog plana za uključivanje Roma. Uspostavljeno je i povjerenstvo za praćenje provedbe nacionalnog plana za uključivanje Roma. Thank you.